Pozdrav, dragi moji. Evo danas pričamo o jednoj biljci koju vjerojatno puno od vas već poznaje, zna, pa čak i koristi. Naime, o bazgi. Nju je uvijek jednostavno prepoznat po njezim sitnim bijelim cvjetićima i naravno specifičnim listovima. Bazga se najvjerojatnije najviše koristi u jesen i zimu, kada dolazi do različitih prehlada i gripa, zato što čaj od nje djeluje tako da spušta našu temperaturu tijela, znači kada previše gorimo, a i pomaže nam da se preznojimo i izbacimo sve iz sebe van. Također čaj od bazge utječe na naše bubrege, djeluje kao diuretik, pa možemo i preventivno koristiti bazgu jednostavno za čišćenje našega tijela. Nekud se baš ova biljka bazga smatrala svetom i prema njoj se tako ponašalo. Prije nego se ona krenula brati, pred njom se kleknulo i pitalo se da li se smije ubrati njezine cvjetove i plodove. Također vjerovalo se da ko nije dobar prema bazgi, mali duhovi koji žive u njezinom korijenu će nas odvesti u podzemni svijet. Što je još jako interesantno kod ovoga cvijeta ili kod ove biljke, da ona sada u proljeće ili u rano ljeto ima ove predivne bijele i naravno ljekovite cvjetove, a tek kasnije dobiva one sitne crne bobice koje su stvari otrovne. Zato kada koristimo njezine bobice, prvo ih moramo prekuhati na 38 stupnjeva da bi taj otrov ispario. Često ili najviše bazgu koristimo tako što kuhamo od nje sirup. Evo, iskreno, prema mom mišljenju, i to nije neka idealna ideja, zato što u današnje vrijeme pogotovo svugdje ima šećera, u svakoj hrani svugdje se nalazi šećer, pa već je i naše tijelo pretrpano tim bijelim šećerom. To je moje mišljenje, svako kako želi i zna, pa šteta evo da jednu ovakvu super ljekovitu biljku trpamo sa još više šećera. Možemo jednostavno pripremiti kao čaj, možda dodati malo limuna ili meda, ostaviti da se ohladi pa popiti kao limunadu. Eto, dragi moji, toliko o ovoj bijeloj ljepotici. Ja vam želim još glory day!